Šta sretan put? Ma je to Mahmut negdje otišao? Ma u Istanbul, bolan. Eno ga sjeo u avion za Istanbul. Šta sam ja rekla? Direkt odade pobjegao za Istanbul. Samo je prije toga svratio na jedno mjesto. A koje je mjesto? Ma nemam pojma, neko udruženje Zeleni beretki. Ja ne znam, Rukvaš, šta je to udruženje Zeleni beretki? Je li to neka ekozona? Šta? Gdje su? Gdje su ono govori? Podavit ću vas, gdje su govori odmah.